postojimo još tamo i da želimo biti jednakopravni. Zato nam je važna potpora i materijalna, i moralna, i duhovna, i politička. Zato je prevažna ta potpora. A evo, kao nadbiskup, smatram da sam dužan uporno raditi na tome, kako mi je i papa to povjerio, da zaista crkva opstane. A neće opstati ako nije hrvatskog naroda. A bez potpore teško ćemo moći sami. Zato zahvaljujem svima koji nas razumiju, koji nas podupiru i koji nas nisu ostavili sami. Hvala.